Budimo s papom Franjom na njegovom apostolskom putovanju u Istočni Timor, kamo odlazi pod geslom Neka vaša vjera bude vaša kultura. Ponedjeljak, 9. rujna. Susret s predstavnicima vlasti u 12 sati. Utorak, 10. rujna. Sveta misa u 9.30. Srijeda, 11. rujna. Susret s mladima u 15.10. Papa u Istočnom Timoru, uživo, na Laudato televiziji.